Vas bi sve pozdravio i zahvalio što ste došli na ovo predavanje i ono prije bi upozorio da budući da se radi o problematici koja je vrlo zasnuta i kronološki, da ću doći čitati jer ima dosta puno činjenica i da bi se da bih uspio u nekom predviđenom roku to izložiti, odlučio sam se pročitati tekst. Dakle, naslov je Nadbiskup Štavljar i problem imenovanja zagrebačkog nadbiskupa 1891-94. Problem imenovanja zagrebačkog nadbiskupa nakon smrti nadbiskupa kardinala Josipa Mihajlovića 1891. iznimno važan događaj ne samo Hrvatske crkve, nego i političke povijesti, i to napose zbog svoje nacionalne dimenzije. Naime, nakon osamostaljivanja katoličke crkve u Hrvatskoj Slavoniji od Ugarske 11. prosinca 1852. uzdizanjem zagrebačke biskupije na rang nadbiskupije i njezinim proglašenjem metropolitanskim sjedištem Hrvatsko-slavonske crkvene pokrajine, Mađari su crkvenu organizaciju u Hrvatskoj Slavoniji mogli kontrolirati samo nametanjem promađarski raspoloženih kandidata za zagrebačke nadbiskupe. To je uspjelo nakon smrti kardinala Jura Havlika 1869. godine. Znači, Havlik je bio Slovak. Imenovan je Josipa Mihajlovića 1870. godine. Mihajlović je po nacionalnom osjećanju bio Mađar, rođen u Torbi u Erbilu, današnjoj Transilvaniji u Rumunjskoj. Ugarskoj vladi uspjela je zatajiti Beču i Rimu činjenice koje su ga kompromitirale. Naime, Mihajlovićevo revolucionarno protuaustrijsko djelovanje 1848-49. godine. Mihajlović je zbog svoga političkog djelovanja 1848-49. bio osuđen na 4 godine zatvora, od kojih je proboravio u zatvoru 2,5 godine. Tijekom svega, inače, u crkvenom pogledu vrlo zaslužnog djelovanja, posebice se istaknulo prilikom obnove Zagrebačke katedrale nakon katastrofalnog potresa 1880. godine. Međutim, nadbiskup Mihajlović je u svom političkom, dakle, djelovanju sustavno kontrolirao i sankcionirao oporbeno djelovanje hrvatskog svećenstva, tako da je bio, recimo, sankcionirao, postoje o tome podaci u nadbiskupskom arhivu, on je sankcionirao svećenstvo prilikom izbornih aktivnosti napose. Sve to, međutim, ne bi bilo toliko ozbiljno i štetno po hrvatske interese da na banski položaj 1883. nije došao Dragutin Kuhn-Hedervari, koji je prilikom izbora 1884. u Hrvatskom saboru uspio osigurati većinu režimskoj narodnoj stranci i time gotovo dva desetljeća uspješno kontrolirati hrvatske političke prilike. Time su se najviša svjetovna i najviša crkvena vlast našla u rukama dvojice u političkom smislu promađarske orijentirane osobe. Pri tome treba upozoriti na činjenicu da je Kuhn-Hedervari bio ponajprije lojalan Beču, a ne Budimpešti, no to je s obzirom na hrvatske prilike bilo gotovo nevažno, jer je u Hrvatsku došao sa zadaćom slabanja oporbe dualističkom sustavu. Dakle, u Hrvatskoj došao napose sa zadaćom slamanja oporbe dualističkom sustavu, na čemu su podjednako inzistirali i Beč i Budimpešta. Stoga ne začuđuje činjenica da su hrvatsko svećenstvo i episkopat na čelu s biskupom Strossmayerom i kanonikom Franjom Raške, još dok je kardinal Mihajlović bio na samiti, poduzeli energičnu akciju u Rimu da se na ispraženu zagrebačku nadbiskupsku stolicu nikako ne dođe mađarski kandidat. Kao kandidati za novog zagrebačkog nadbiskupa, obojica su istaknuli vrbosanskog nadbiskupa Josipa Štadlera, jer je Štadler prema njihovom mišljenju ispunjavao dvije nužne pretpostavke za taj položaj. S jedne strane bio je nacionalno svjesni Hrvat, a s druge, ispričavam se, imam neko legno, nacionalno svjesni Hrvat, a s druge, a s druge strane pokazao se, afirmirao se u Sarajevu kao sposoban crkveni dostojanstvenik s dugogodišnjim iskustvom nadbiskupskog djelovanja u Sarajevu. K
Tomo Radničkog štabor bio jedan od najžešćih protivnika dugogodišnjim nastojanjem Ugarske vlade za povezivanje Bosne i Hercegovine kao korpus separatum s Ugarskom, zbog čega su iz Budimpešte u nekoliko navrata kod Svete stolice inicirani pokušaj njegova uklanjanja iz Sarajeva. Pri čemu da je kao vrlo ugljivog dostojanstvenika nije da se mogu uvijek degradirati, te da se nastojalo premestiti na neko mjesto u rimskoj kuriji gdje bi bila znatno sužena mogućnost njegova utjecaja. Biskup Strossmayer preporučio Štadlera bečkom nunciju Galimbertiju još u siječnju 1891. godine i pritom od njega dobio povoljan odgovor. Rački je međutim već 24. veljače 1891. poslije sprovoda kardinala Mihajlovića izrazio bojazan u mogućnost postavljanja Hrvata zagrebačkog nadbiskupa, ustvrdivši da politička nadmoć daje prednost Mađarima. U pismu 26. ožujka 1891. Rački je upozorio Strossmayera da mu je Eusebije Ferminđe, ugledni hrvatski povjesničar Franjevac u Rimu, javio da je državnog tajnika Svete stolice kardinala Rampolla doznao da glede zagrebačkog nadbiskupa još nije donijeta nikakva odluka. Ujedno ga je upozorio na novinsku vijest prema kojoj bi nadbiskupom mogao poslati zagrebački kanonik Nikola Horvat. Raška bi s te izbore u danim okolnostima bio zadovoljan, jer je Horvat bio hrvatski orijentiran i dobro teološki obrazovan. Dosumnjao je u vjerodostojnost vijesti o kojoj sam Horvat nije ništa znao. Nadalje iznio je pretpostavku da će biti izabran Mađar ako se u Rimu tome odlučno na odupru. Dvojio je mogućnost Štadlerova izbora, a za sremsko-moričkog biskupa Jurija Postilovića, također jednog od kandidata, činilo mu se da je potpuno zapostavljen. Ispričavam se zbog ranijeg izlaganja, imam neku alergiju koja mi smetuje prilikom disanja. Postilović je za Strossmayera i Račkova bio manje prihvatljiv kandidat jer su ga držali neodlučnom, politički neprofiliranom osobom. No ipak su ga u postojećim sukobljavanjima mađarskog i hrvatskog episkopata oko nametanja kandidata za zagrebačku nadbiskupsku stolicu držali hrvatskim kandidatom i bili spremni poduprijeti njegov izbor ukoliko im ne uspije proći Štadlerovo imenovanje. U pismu od 18. travnja 1891. Strossmayer je iznio pretpostavku da će Mađari najprije nastojati odugovlačiti s imenovanjem zagrebačkog nadbiskupa, a zatim iznenadnom diplomatskom akcijom nametnuti svoga kandidata. To će se kasnije pokazati i točnim. Držanje mađarskih političkih čimbenika treba međutim analizirati u širem kontekstu crkvenih prilika u monarhiji. Na njihovo djelovanje posebice utjecala činjenica da je 1891. godine, dakle iste godine kada je kardinal Mihajlović umro primas Ugarske, ostrogonski nadbiskup kardinal Janoš Simor. Utoliko je otezanje s imenovanjem zagrebačkog nadbiskupa bilo motivirano i težom da se prije imenuje ostrogonski nadbiskup koji je kao jedan od najutjecajnijih crkvenih prelata u monarhiji trebao kod državnog tajništva Svete stolice podržati planove o ugarske vlade glede imenovanja zagrebačkog nadbiskupa. Dakle, od njega se očekivalo da će svojim utjecajem kod državnog tajništva Svete stolice pomoći imenovanju mađarskog kandidata. Pokušaj Svete stolice da Beču bez prethodne konzultacije preporuči kandidate za ostrogonskog i zagrebačkog nadbiskupa naišao je na otpor austrougarskog ministra vanjskih poslova Mađara Gustava Kalnokija. Kalnokija je državno tajništvo Svete stolice upozorio da su ugarski primas i zagrebački nadbiskup previše važni čimbenici za državni organizam, a da bi prilikom imenovanja kruna odstupila od zajamčenog prava imenovanja. Naime, austrougarski car je kao austrijski car je kao nasljednik Svetog Rimstva odnedavno. Imao je najžešći protivnik mađarskih planova u uvrštavanju Bosne i Hercegovine u sklop ugarske polovice monarhije kao korpus separatuma. Dakle, on se tome žestoko protivio, tako da od 1891. do 1913. u tri navrata Mađari ga pokušavaju maknuti iz Sarajeva, međutim on se svaki put uspio opravdati.
A zadnji put, dakle, pred Prvi svjetski rat, papa Pio X rekao one poznate riječi, manet et manebit, ostaje, ostaće, čime je to bilo definitivno riješeno. Dakle, ovo govori zašto, mislim, objašnjava koliko je, zašto se hrvatski episkopat i svećenstvo toliko zalažu za Štadlera. Dakle, a osim toga bio je veliki, jedan od najpoznatijih hrvatskih teologa tog doba, napisao je djelo ključno za sjedinjenje crkava, po čemu ga je zapazio i papa Lav XIII. Naslov je Teologija fundamentalis, Tractatus de vera religione, de vera Christi Ecclesiae, Romano Pontifice. Dakle, sve što se odnosi na sjedinjenje, traktat o pravoj crkvi, pravoj vjeri i rimskom svećeniku. Evo, mislim, to sad prije ovoga, dakle, to sam htio naglasiti, upozoriti zašto toliko, otkud toliko inzistiranje na Štadleru. Jer jednostavno bolje kandidata prema mišljenju hrvatskog episkopata nije uopće niti bilo. Dakle, sad se vraćam ovom pismu Račkoga kardinalu Rampoli, pismo je na latinskom. Ne dovodeći u pitanje vrsnoću Vučetićeve teološke i opće naobrazbe, Rački upozorava da je Vučetićev čudoredni život na tako niskoj razini da je na njegov izbor utjecala isključivo njegova promađarska politička orijentacija. Citiram, kanonik Vučetić obdaren je jednom vrlinom za koju se ostalom drži da je dostatna, a ta je da je u najvećoj mjeri privržen ugarskom političkom sustavu. Inače, ništa drugo se u njega ne nalazi što bi ga preporučivalo za nadbiskupsku službu. Vaša uzvišenost neka sebi predoči debela čovjeka koji noći provodi pijančujući u kanoničkoj kuriji sa svojim civilnim i vojnim drugovima, pa stoga spava sve do sredine dana, zanemaruje službu Božju i kanonske sate, vrlo rijetko vrši službu svete mise, skoro nikada ne pohađa kor, dokon je nemaran prema svojim dužnostima, većim dijelom godine odsutan iz svoga boravišta. Dakle, ovdje su veći detalji opisan, ima i gorih detalja, no ja ne bi ovdje to iznosio, može se pročitati u zapisima Izidora Kašnjavoga, koji je u to vrijeme bio odjelni predsjednik za bogoštovni nastav i on je proveo tu neku internu istragu i zaista su ove riječi Račkoga istinite, čak je bilo i gorih nekih ocjena. Dakle, i završava ovako. Bog mi je, citiram, Bog mi je svjedok da u ničemu ne pretjerujem, samo mi je žao što je stvar katoličke crkve i kršćanski osjećaj u mojoj domovini tako zamro da vodstvo države može doći do nakane da svećenika takva života postavi na toliko uzvišen položaj. Znajući za veliku privrženost kardinala Rampole nastojanjima pape Lava XIII. Za sjedinjenjem crkava u kojima su katolička Slovenija, napose Hrvati imali glavnu ulogu u pridobivanju pretežito pravoslavnih Slovena za crkvenu uniju, Rački na kraju upozorio na štetu koja bi nastupila s tim u vezi, ustvrdivši da bi Vučetić opstruirao rad na crkvenoj uniji, jer bi slijedio mađarsko viđenje koje u uniji nazire samo slavensku političku propagandu. Unatoč odbijanju potvrde Vučetićeva imenovanja strane Svete Stolice, austrougarske vlasti nisu bile spremne od njega odustati, te su preko veleposlanika kod Svete Stolice Fridriha Revertere Salandre zatražila od kardinala Rampole da se Vučetićeva prekonizacija, to jest potvrda carskog imenovanja, obavi već u sljedećem konzistoriju. Potaknut inzistiranjem cara Franje Josipa I. na Vučetiću, papa Lav XIII. Osobno mu se obratio 7. prosinca 1891. pismom u kojem je iznio razloge zbog kojih ne može potvrditi Vučetićevo imenovanje. Car je papi odgovorio pismom od 21. prosinca 1991. kojim ga je na temelju obavijesti odgovornih vladinih organa u Zagrebu, na temelju kojega osporio, dakle, sve kompromitirajuće informacije o Vučetiću. Odgovorni vladini organi su Zemaljska vlada, odjelni predstavnik Kašnjavi, dakako. To je sve ocijenio kao kleveta, za Vučetića k tome ustvrdio da posjeduje sva potrebna svojstva da izvuče hrvatski kler iz opasnih političkih i nacionalnih strasti i dovede ga natrag u sigurnu luku crkve.